Dobar dan. Gledate emisiju Bolje spriječiti na televiziji Zdravlje. Suočavamo se sa porastom kardiovaskularnih bolesti među osobama sa dijabetesom tipa 2. Usled neobaveštenosti o načinima prevencije, retkog uspostavljanja blagovremene dijagnoze i nedovoljnog informisanja pacijenata. Oboleli od dijabetesa trebalo bi redovno da odlaze na kardiološke preglede jer oštećenja srca i krvnih sudova kao posljedica dijabetesa dugo ne daju simptome. Moja današnja sagovornica sa kojom razgovaramo o toj temi je doktorka Tijana Dangubić, internista, endokrinolog u opštoj bolnici Bel Medic. Doktorka, dobar dan i hvala vam što ste došli u emisiju Bolje spriječiti. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala i vama što ste me pozvali da pričamo o jednoj ovako veoma važnoj temi. Tako je. Za početak bih voljela da objasnimo našim gledalcima šta je zapravo dijabetes. Sigurno sam da većina njih zna, ali iz vašeg ugla ovako bolje će razumeti. Pa, dijabetes predstavlja praktično jednu od najčešćih nezaraznih bolesti današnjice u svetu, pa i kod nas. I to je praktično sistemska bolest koja napada mnoge organe i zbog toga je ova tema jako bitna. Između ostalog i kardiovaskularni sistem. A obzirom da je vrlo proširena i da praktično 725 miliona ljudi u svetu boluje od dijabetesa, kod nas oko 750.000, to govori koliko je u stvari bitno na vreme dijagnostikovati i dalje postupiti prema svim protokolima lečenja i praktično prevenirati sve njene komplikacije. Nastavite. Htjela sam da kažem još šta je vrlo zanimljivo, da praktično od ukupnog broja obolelih da je svega 50% praktično pacijenata dijagnostikovano. Od tih 50% pacijenata samo 50% se leči, a od 50% lečenih svega 50% ima adekvatnu terapiju. I mi tu praktično dolazimo do problema. Dobro, ko je sve u opasnosti da dobije dijabetes? Pa možemo da kažemo da su svi u opasnosti da dobiju dijabetes, pošto je takav način života, brzo se živi, svi smo pod velikim stresom, praktično ishrana je sve lošija, sve se manje kuva, sve se manje konzumiraju zdrave namirnice, organskog porekla, zatim imunitet nam je oslabljen, između ostalog i zbog stresa koji sam pomenula, tako da u principu svi treba da razmišljamo na temu dijabetesa. Prvo možda na temu insulinske rezistencije koja je uvod u dijabetes, a potom i o eventualnom nastanku dijabetesa u kasnijim godinama. Koja je razlika između dijabetesa tipa 1 i tipa 2? Pa dijabetes tip 1 se češće javlja kod mlade populacije i oni praktično imaju antitela koja uništavaju funkciju pankreasa. Ovakvi pacijenti su zavisni od insulina. Za razliku od dijabetesa tip 2, koji se javlja najčešće u starijoj populaciji, posljedica je nezdravog najčešće načina života. Pre svega, glavni faktor rizika je gojaznost, fizička neaktivnost, zatim hronični stres i ovakvi pacijenti kasnije postaju dijabetičari, uglavnom krenu sa terapijom, uzimaju lekove, to se zovu peroralni hipoglikemici, da bi kasnije kada se iscrpe sve rezerve pankreasa prešli i oni na insulinsku terapiju. Koliko genetika ima uticaja? Genetika ima veliki uticaj, ali i faktor sredine. Znači, nije dovoljno samo da nam je neko u porodici imao dijabetes, vrlo je važno i kako se ponašamo i da li ćemo mi tu genetiku ispoljiti. E sad, na koji način su dijabetes i kardiovaskularne bolesti povezani? Pa praktično mnoga naučna ispitivanja su dokazala da već insulinska rezistencija, što je praktično uvod u dijabetes, kada mi imamo normalne vrednosti šećera, ali povećano lučenje insulina, dovodi do ubrzane arterioskleroze. A naročito kasnije kad se razvije i praktično dijabetes. Dijabetes dovodi do hronične upale. a hronična upala je u osnovi mnogih bolesti, između ostalog i arteriosklerozi. Tako da dijabetičari, osim što imaju hroničnu upalu, povišen nivo šećera u krvi, vrlo često, praktično svi imaju loš odnos dobrog i lošeg holesterola. Odnosno imaju visok nivo LDL lošeg holesterola, a praktično nizak nivo HDL dobrog holesterola i vrlo često usred nepravilne ishrane i povišen nivo triglicerida. Kada imamo i uz sve to, znači najčešće imaju i hipertenziju. Kada sve to, kažem, posmatramo zajedno, to je dobra podloga za razvoj arterioskleroze. Znači, u osnovi razvoja arterioskleroze je i oštećenje endotela, krvnog suda, zatim stvaraju se neke takozvane penaste ćelije zbog povišene oksidacije tog lošeg LDL holesterola, potom nastaje praktično nastaju plakovi koji su glavni okidači kasnije za nastanak koronarne bolesti. E sad, koji je najčešći uzrok srčanih oboljenja kod dijabetičara? Pa najčešći uzrok srčanih oboljenja jeste loša glikoregulacija, odnosno loše regulisan šećer, zatim povišen pritisak i loš odnos dobrog i lošeg holesterola, kao i povišen nivo triglicerida. Kada kažete loše regulisana glikemija, da li to znači da taj pacijent ima strašno velike skokove šećera, pa onda često upada u hipoglikemiju, odnosno kada je glikemija, situacija kada je glikemija 2, 3, 3,5? Između ostalog i znači to veliko variranje ima loš uticaj na srčani rad, jer je dokazano da česti padovi šećera, odnosno hipoglikemije, mogu dovesti do veoma ozbiljnih poremećaja srčanog ritma. A inače, sama hiperglikemija praktično pospešuje tu hroničnu inflamaciju, dovodi do opšteg metaboličkog haosa, da kažem, u organizmu, koji, da kažem, doprinosi razvoj arterioskleroze, stvaranje plakova i praktično do razvoja kardiovaskularnih bolesti. E sad, koje su to najčešće kardiovaskularne bolesti kod dijabetičara? Pa, dijabetičari vrlo često imaju, da kažem, koronarnu bolest. Ona može da bude u obliku stabilne angine pectoris kada pacijent samo povremeno ima bolove u grudima ili u obliku nestabilne angine pectoris kada su vrlo učestali ti bolovi u grudima pri i najmanjem naporu ili, što je, da kažem, najteži oblik, infarkt miokarda. E sad, ono što razlikuje dijabetičara od pacijenata koji ga nemaju jeste što je klinička slika kod dijabetičara vrlo često prikrivena. Tako da... Zbog čega? Dijabetičari imaju problem sa inervacijom, odnosno imaju praktično poremećaj osjećaja bola. Tako da vrlo često kod njih imamo vrlo specifične promjene u EKG-u u smislu infarkta miokarda ili u smislu nestabilne angine pectoris, a da praktično pacijent nema nikakve tegobe. Nema onaj klasični bol u trajanju od 15 minuta koji nas lekare upozorava da je možda došlo, da kažem, do rupture tog aterosklerotskog plaka i do zapušenja krvnog suda koji praktično posle rezultira pojavom infarkta. Tako da to je, da kažem, začkoljica za naš lekare, da u stvari uvek kada je dijabetičar, kada se javi u prijemnu ambulantu, bez obzira što nema bol, ukoliko ima neku promjenu u EKG-u, da ga ozbiljno shvatimo, praktično ga shvatimo i kao infarkt, bolje preduprediti razvoj, dalji razvoj bolesti, nego praktično propustiti taj dragoceni period rane dijagnoze akutnog koronarnog sindroma. Doktorka, ljudi sa dijabetesom imaju 2 puta veću šansu da dobiju moždani udar. Zbog čega? Isti razlog kao i sa bolešću koronarnih arterija. Jer kako su oštećene koronarne arterije, tako su oštećene i arterije centralnog nervnog sistema, tako da isti je mehanizam. Samo je pitanje gde će se razviti praktično okluzija krvnog suda. Da li će to biti koronarna bolest ili će biti, da kažem, insult, odnosno šlog. Dijabetičari imaju inače loše krvne sudove, tako da kod njih može da se razvije i intrakranijalna hemoragija zbog pucanja krvnih sudova. Tako da oni imaju generalno problem sa krvnim sudovima praktično u svim segmentima, tako da je očekivano da se razvija kako infarkt, tako i cerebrovaskularni insult. Kada malo pre ste pomenuli aterosklerozu, šta još utiče na pojavu ateroskleroze kod dijabetičara? Pa praktično ovaj povišeni nivo šećera u krvi dovodi do hronične upale u organizmu. Dijabetičari su obično i pogotovo tip 2 koji imaju gojazni. Kod njih je visok nivo LDL holesterola, tako da oksidacijom tog LDL holesterola i praktično stvaranjem makrofaga u krvnim sudovima koji, da kažem, fagocituju te partikule oksidisanog LDL holesterola, stvaraju penaste ćelije koje su osnov za stvaranje aterosklerotskog plaka, koji kasnije biva organizovan nekim fibroznim naslagama. Ukoliko je taj masni deo aterosklerotskog plaka veći, to je nestabilniji, da kažem, aterosklerotski plak, lakše dođe do njegovog pucanja, što je slučaj kod dijabetičara. Tako da je kod njih i češći razvoj infarkta miokarda. Doktorka, da li svako endokrinološko oboljenje zapravo utiče na kardiovaskularne bolesti? Pa praktično mnoga endokrinološka oboljenja utiču na kardiovaskularne bolesti. Dijabetes je jedan od njih, takođe utiču i poremećaju rada štitaste žlezde, naročito hipertireoza, na primjer, u okviru tireotoksikoze koja je neprepoznata. Zatim, hipotireoza takođe utiče na krvne sudove, pa i mnoge druge bolesti nadbubrežnih žlezda koji dovode do malignih hipertenzija. Tako da je veliki spektar endokrinoloških oboljenja koja utiču na, da kažem, srčani rad i na pojavu kardiovaskularnih bolesti. Pričali smo o hipoglikemiji. Na koji način neregulisana glikemija zapravo oštećuje krvne sudove? Pa praktično neregulisana glikemija dovodi do te hronične inflamacije, dovodi do celokupnog metaboličkog problema u smislu i poremećaja lipida i poremećaja triglicerida, tako da je sve to zajedno osnov za razvoj arterioskleroze. Zbog čega se klinička slika, da kažem, infarkta razlikuje kod dijabetičara i običnih pacijenata? Pa klinička slika kod dijabetičara, najčešće kada nam dođe dijabetičar, mi imamo pacijenta koji se ne žali na bol, jer on ima praktično neuropatiju, dijabetesnu neuropatiju. I takav pacijent najčešće ima samo promene u EKG-u. Tu je jako bitno da on dođe praktično na vreme, jer on ako ne oseti bol, neće ni doći kod lekara. Zbog toga su jako bitne kontrole kardiologa. Znači, dijabetičar bi trebalo da ima redovne kontrole na 6 meseci, redovne kardiološke kontrole, gde će se uraditi EKG, uraditi njegov lipidni status, u stvari gde ćemo videti kakav je njegov nivo tog lošeg LDL holesterola, triglicerida, HDL holesterola, između ostalog i kakva je glikoregulacija bila u prethodnom periodu, a onda će kardiolog dalje da planira eventualno ergo test, to je test opterećenja, gde će se pacijent praktično ispitati, opteretiti praktično na pokretnoj traci i tada će se videti da li postoje neke promene u EKG-u, bez obzira što nema bol, da li u stvari ima koronarnu bolest ili ne, i dalje će se poslati na praktično koronarografiju ukoliko je potrebna. Taj pacijent će na vreme dijagnostikovati svoju koronarnu bolest. Ukoliko dođe znači sa nekom atipičnom, da kažem, kliničkom slikom, sa nekom mučninom, bolom u stomaku, što može da bude u sklopu nekog dijafragmalnog, na primjer, infarkta, onda već možemo da posumnjamo da se radi o infarktu. Ali vrlo često, kažem, oni potpuno nemaju, apsolutno nemaju klasične tegobe, angine pectoris i infarkta miokarda. Pa koje su onda opcije za lečenje srčanih oboljenja kod dijabetičara? Opcija je praktično prevencija, znači nastanka kardiovaskularnih bolesti. To podrazumeva da pušači obavezno prekinu da puše. Zatim zdrav način ishrane, da se praktično pacijent edukuje koliko je potrebno puta dnevno da uzima svoje obroke, kako izgleda zdrav obrok jednog dijabetičara, praktično da izbegava ugljene hidrate, da izbegava masnu hranu, da praktično uključi u svoju ishranu što više antioksidansa, da se ishrana bazira na povrću, na voću koje nije bogato šećerima i da ima svakodnevnu umerenu fizičku aktivnost uz redovne kontrole kardiologa i endokrinologa. Praktično, endokrinolog će usmeravati svakog dijabetičara u odnosu, naravno, i na njegove predispozicije za razvoj kardiovaskularnih bolesti, u odnosu na njegovu genetiku, u odnosu na njegovu kliničku sliku i u odnosu na njegovu glikoregulaciju, praktično kada će ići dalje kod kardiologa i kako će teći dalja ispitivanja i praćenja. Doktorka, zašto je dijabetičarima najstrože zabranjen duvan i zašto im je najstrože zabranjeno da puše? Dakle, preporuka naravno je da svi prestanu i što manje da puše, ali zašto dijabetičarima posebno? Pa dijabetičarima posebno zato što oni inače imaju oštećene krvne sudove, inače i to su oštećenja i na nivou velikih i na nivou malih krvnih sudova. Pušenje praktično pospešuje tu hroničnu inflamaciju koju smo spominjali kada smo govorili o praktično stvaranju aterosklerotskog plaka. I inače, hronična inflamacija je u osnovi svih bolesti, ne samo arterioskleroze, nego i autoimunih bolesti i praktično i karcinoma. Tako da je iz tog razloga pušenje veliki neprijatelj ne samo kod dijabetičara, a najviše kod dijabetičara, zato što oni imaju još druge komorbiditete i druge faktore rizika za razvoj infarkta, cerebrovaskularnog insulta i svih drugih bolesti. Vi se između ostalog bavite i ishranom. Koliko puta dnevno dijabetičari treba da imaju obroka, stila života? Naravno, pričali smo malo prije o tome, što više šetnje, što više da borave na polju. Pa to je, da kažem, to je vrlo bitno. To je jedan vid lečenja, da kažem. Vrlo često i jedini vid lečenja u početku kada mi dijagnostikujemo sam početak dijabetesa, odnosno već kada konstatujemo da pacijent ima insulinsku rezistenciju. Vrlo je bitno da dijabetičari imaju uredne obroke, a to je 5 obroka dnevno, da ujutru kada su najaktivniji praktično ne bi bilo loše da konzumiraju proteinski neki obrok, zatim da imaju užinu posle 4 sata, ručak, užinu znači opet između ručka i večere i večeru kao posljednji obrok, da ne jedu posle 7 sati uveče, da kažemo 8 najkasnije. Vrlo često se dešava da su pacijenti na ozbiljnoj terapiji, ali da preskaču, na primjer, večeru, to je apsolutno zabranjeno. Oni moraju imati redovne obroke jer oni uz te obroke uzimaju svoju terapiju. Da pojačaju unos praktično povrća, poželjno je da to budu zeleno povrće, crveno povrće, da je što šareniji tanjir, da se tu nađe i tikvica i patlidžan, zatim kupusnjače koje su pune antioksidanaca. Također da pojačaju bobičasto voće koje nije toliko slatko, kao što su ribizle, kupine, maline, aronija, borovnica, znači, ali da izbegavaju voće koje je bogato, da kažem, šećerima, poput banane, grožđa, slatkih krušaka ili, na primjer, lubenice. Dobro, sada nije sezona, ali ajde i njih da spomenemo. Tako da, u principu, unose dovoljno tečnosti i da imaju redovnu fizičku aktivnost u smislu svakodnevnih šetnji. Bilo bi poželjno 60 minuta svakodnevno ili bar 5 puta nedeljno. Lagane šetnje, tako da kod gojaznih tipa 2 čak preporučujemo da to bude šetnja recimo nekom brzinom od 6 km/h kada praktično se malo organizam i preznoji, tako da dođe i do skidanja, da kažem, tog viška masnog tkiva. Taj centralni tip gojaznosti je u stvari najveći faktor razvoja i dijabetesa i celokupnog metaboličkog sindroma koji posle pravi problem na krvnim sudovima. Doktorka, da li postoji neki vid prevencije za ljude koji u svojoj porodici imaju genetske, da kažem, predispozicije, odnosno neko u porodici im je dijabetičar? Šta bi trebalo da urade od pregleda? Da li postoji neki način da se proveri da li su skloni dobijanju dijabetesa? Pa, sada se mnogo priča o insulinskoj rezistenciji. Tako da vrlo često dolaze mladi ljudi koji u porodici imaju dijabetičare, već svesni da se možda kod njih javlja problem. Oni znaju da insulinska rezistencija praktično je uvod u dijabetes, a ona ima svoju simptomatologiju. To je vrlo često diskretna simptomatologija u smislu da osoba dobija na telesnoj težini, da ima napade da uzima slatko, da je vrlo često gladna, da praktično osjeća malaksalost ili možda čak i podrhtavanje i preznojavanje ukoliko ne uzme hranu u određeno vreme. Tako da sve više osoba dolazi kod endokrinologa da praktično ispita postojanje insulinske rezistencije koja se vrlo lako dijagnostikuje. Praktično uradi se test koji podrazumeva da vi popijete 75 grama šećera, odsedite 2 sata u laboratoriji i vama se u određeno vreme određuju vrednosti šećera i insulina. I ukoliko se pokaže da vi imate ispade u krivi, praktično ako gledamo nivo šećera ili ako gledamo nivo insulina, mi onda kod vas dijagnostikujemo insulinsku rezistenciju i tada vi već praktično dobijate informaciju kako treba da se ponašate, kako da se hranite i eventualno koliko je potrebno uvodi se lek metformin koji inače piju i dijabetičari, ali daje se i kod izražene insulinske rezistencije i na taj način mi praktično odlažemo ili sprečavamo pojavu dijabetesa. Doktorka, koji bi vaš savjet bio za sve naše gledalce koji nas sada gledaju, dakle i oni koji imaju dijabetes, da malo više obrate pažnju na svoj kardiovaskularni sistem, na preglede? Pomenuli ste jednom u 6 meseci bi trebalo da rade. Pa ja mislim da su redovne kontrole praktično kod endokrinologa vrlo bitne. Endokrinolog će dalje usmeravati pacijenta praktično i kod kardiologa, ali ne samo i kod kardiologa, nego i kod nefrologa i kod oftalmologa, jer su vrlo česte komplikacije i na bubrezima i na očnom dnu kod dijabetičara. A onda će kardiolog u odnosu na nalaz dalje određivati kojim će tempom pacijenta odlaziti na kontrole. Ono što je najbitnije je da osveste svoju bolest, da ne misle da se ništa ne dešava, jer kao što ste videli, svega 50% dijagnostikovanih se leči. Znači, naš cilj je da praktično povećamo procenat koji će otići kod lekara, prihvatiti svoju bolest, krenuti da se leči, a još da radimo na tome da tih 50% koje je počelo da se leči, da ima dobru glikoregulaciju, odnosno da ima adekvatnu terapiju. Hvala vam puno. Ja se nadam da smo ovom emisijom malo podigli svest naših sugrađana, da će malo više obratiti pažnju na svoje zdravlje, naravno kada je dijabetes u pitanju i komplikacije kardiovaskularnog sistema. Pa ja se iskreno nadam. Hvala i vama što ste gledali još jedno izdanje emisije Bolje sprečiti. Ostanite uz Zdravlje TV. Doviđenja.